U današnjem videu pokazujemo kako možete odraditi depozit i withdrawal, odnosno povlačenje novca putem samoga OKEX-a. OKEX je jedna od najvećih kripto berzi gdje možete trgovati, prodavati i kupovati kriptovalute. Ukoliko nemate nalog, možete iskoristiti link iz opisa ovoga videa kako bi napravili nalog sa 20% popusta na doživotan spot trading fee. Nakon što ste se ulogovali na sam OKEX, doći ćemo na Assets i kliknuti na Deposit. Ovdje ćemo doći na stranicu gdje možemo izabrati kriptovalute koje tačno želimo da depozitujemo. U ovom slučaju ja ću odabrati USDT. Što se tiče dakle samoga networka, imamo zaista, možemo reći, solidan izbor networka koji možemo izabrati kako bi depozitovali sam USDT. U ovom slučaju možemo odabrati network koji god dakle mi želimo. U ovom slučaju ja ću izabrati Polygon. Nakon toga dobijamo samu adresu Polygon dakle networka koji ćemo kopirati i uneti dakle u mjesto odakle povlačimo novac. Ono što treba biti siguran je da ste izabrali dobar network i da zaista dobro kopirate adresu kako ne bi izgubili vaša sredstva. Kao što možemo vidjeti poslije 1 ili 2 minuta, naš depozit se akredituje na sam OKEX. Ovdje možemo vidjeti detalje dakle samoga depozita, međutim bit će potrebno 300 konfirmacije kako bi naš depozit bio akreditovan na naš spot nalog. Sačekat ćemo neko vrijeme kako bi sve to bilo odrađeno i onda ćemo pokazati kako odraditi i withdrawal, odnosno povlačenje novca sa samoga OKEX-a. Što se tiče povlačenja novca sa samoga OKEX-a, opet ćemo doći na Assets i ovdje kliknuti na Withdraw. Doći ćemo na stranicu gdje ćemo odabrati koji tačno asset želimo da povučemo. Ja ću u ovom slučaju izabrati opet USDT, izabrat ćemo network koji želimo. Ja ću izabrati Arbitrum One jer je fee dosta manji. Nakon toga unećemo našu adresu dakle, na koju povlačimo i nakon toga bit će potrebno uneti količinu dakle, koju želimo da povučemo. Unesite količinu tetera koju želite da povučete, nakon toga kliknite na Next, odradite malu verifikaciju gdje će biti potrebno uneti kod sa vašega, možemo reći, e-maila i dakle broja telefona ili autentikatora i nakon toga ćete uspješno odraditi povlačenje samoga novca. Evo dakle samo nekoliko koraka kako možete depozitovati i povući vaša sredstva sa OKEX berze.